virus COVID-19 i potres 22. ožujka 2020. Lisinski su osudili na tišinu, ali glazba u nama ipak će pobijediti. Jew, and we are coming to Zagreb on the 15th of November with our new show, and now Beethoven. Yeah, it's gonna sound better than that. A bit. Yeah, a little bit. 15th of November, Zagreb. Si meni sunce bila.
Dragi gledatelji, dobroveče i dobrodošli u virtualnu koncertnu dvoranu Vatroslava Lisinskog. Pred nama je otvorenje nikad uzbudljivije i nikad neizvjesnije sezone ciklusa Lisinski subotom. Za nekoliko će se trenutaka na ovoj pozornici legendarna pijanistica Maria Joao Pires prekinuti 237 dana tišine. Ali prije toga obratit će vam se naš ravnatelj, gospodin Dražen Šerišćević. Uživajte u koncertu. Osmoga ožujka ove 2020. godine ugasila su se sva svjetla velike dvorane Lisinski nakon posljednjega programa prije njezina zatvaranja. Mrak i tišina postali su ovdje naši neočekivani i neželjeni gosti. Virus korona i teška bolest COVID-19 zatvorili su nas i razdvojili jedne od drugih, a sve od kuće u kojoj smo do tada zajedno živjeli glazbu. Nismo znali koliko će to trajati, a onda samo nekoliko dana kasnije, u rano jutro 22. ožujka, mučnu tišinu prekinula je zaglušujuća buka. Potres je pogodio grad Zagreb. Mnogi su ostali bez domova, djevojčica Ana Marija Carević bez života. Teško se bilo poslije svega vratiti. Pitali smo se, kakvo nam se još zlo može dogoditi, što slijedi? Nevolje su nas bile ozbiljno uzdrmale i zaključale, ali ne i pobjedile. Pobjednički duh je uvijek bio i bit će na našoj strani. Pola milijuna posjetitelja prolazilo je godišnje Lisinskom. Hoćemo li sada ustuknuti pred prijetnjama koje nisu banalne, niti bezazlene? Možda odustati i ostaviti dvoranu napuštenu, samu, gluhu? Ne. Najbolji odgovor vremenu koje smo prisiljeni živjeti pod maskom i na distanci jest vratiti izgubljene, raskošne boje i zvuke glazbe. Prvo smo Lisinski glazbom zaštitili izvana. Od 8. svibnja ona se čuje kod glavnog ulaza 24 sata dnevno bez prestanka za sve namjernike žedne i gladne glazbe koji uz dvoranu prolaze. Lisinski se tako obranio na otvorenome. A onda smo krenuli u bitke u zatvorenome. Još prije nekoliko dana ovdje, umjesto sjedala, reflektora, zvučnika, umjesto vas, bila je 35 tona teška građevinska skela na kojoj se marljivo radilo na sanaciji velikog oštećenja nadstroplja. Naš zaštitni znak, orgulje Lisinskog, još čekaju obnovu. Druge najveće orgulje u Hrvatskoj, odmah poslije onih Zagrebačke katedrale, ne mogu svirati. Ne možemo ih niti pokazati, cijevi su potresom razrušene, ali vidjet ćemo ih i čuti uskoro. Još je puno toga, puno drugih radova pred nama. Mi se ne skrivamo, ne uzmićemo virusu i potresu uprkos. Treba vjerovati, pa i u čuda, a ona se događaju samo ako se ne predajete, ne tražite alibije, nego rješenja. Ako se trudite i uporni ste, čudo će vas nagraditi.
I evo ga, čudo je već ovdje. Kako se brzo oslobodih onog odvratnog odijela. Ovo mi puno bolje pristaje u ovome kontekstu. I iskreno se nadam da ćemo se svi uskoro osloboditi onakvih odijela i maski koje nas sada štite, ali i sakrivaju. Kalendar, onaj dolje, tišine, koji ste vidjeli, upravo smo zaustavili. Evo, pročitat ću vam. Kalendar tišine zaustavljen je na 237. danu, 35. satu, 0 minuta i 0 sekundi. Neko tako ostane do vijeka. Virus nas je bio zatvorio. Potres nas je dobro uzdrmao. Ali sad smo se vratili ovdje da ostanemo i ostaćemo. Dobar vam večer, dragi posjetitelji, dobar vam večer, dragi prijatelji Lisinskog, ne samo ovdje u dvorani, nego i oni koji nas sada gledaju u prvom internetskom izravnom prijenosu koncerta Lisinski subota. Molim jedan veliki pljesak vas u dvorani za njih koji su sada u našim domovima, za one kojima je Lisinski došao u kuće. Možda ovaj povratak nije baš potpun, jer nema nas ovdje puno, ali sigurno je radostan, jako radostan, jer počinjemo napokon. Otvaramo večeras našu riznicu ciklusa Lisinski subotom i to sa velikim recitalom velike umjetnice Marije Joao Pires. Ona nije zamjena za oboljelu Martu Argerić, koje želimo brzo ozdravljenje. Ona je naš Božji blagoslov, a to ćete uskoro ovdje i čuti. Hvala vam još jedan put što ste došli. Hvala vam na svojoj podršci, ma gdje bili. Budite mi zdravo, jer samo tako ćemo dugo moći klicati Lisinski subotom, uvijek Lisinski. Hvala vam. Izvođača. Danas nije subota, nego je utorak. Trebali smo koncert imati ranije, pa imamo i malu promjenu u programu. Ali nemojte uzdisati, nije ništa strašno. Dakle, stanka nije onako kako piše u programskim knjižicama poslije Beethovena, nego ide Beethoven, pa Debussy, pa onda stanka, pa onda drugi Beethoven. Eto, to je mala sitnica, ali to nije razlog da još jedan put kažem Lisinski subotom, uvijek Lisinski, i hvala vam.
i bio je to kraj prvog dijela koncerta. Maria Joao Pires odsvirala je Beethovenovu sonatu u As-duru broj 31 i Debussyjev Suite bergamasque. Kao što vidite, maske su večeras u Lisinskom obavezne. Sada je pauza i iskoristit ćemo ovu priliku da porazgovaramo s nekoliko jako zanimljivih posjetitelja. Prva gošća večeras je naša dugogodišnja posjetiteljica. Da, dođite, dođite. Gospođa Jagoda Martinčević, inače naša ugledna glazbena kritičarka i muzikologinja. Evo, gospođo Martinčević, pridružite mi se. Dobrodošli ponovno u Lisinski. Dobro večer. Evo, samo da nam se ova gužva razmakne, da se lijepo vidimo u kadru. Tijekom svoje karijere bili ste na jako, jako puno koncerata. Koliko vam večeljašnji koncert znači? Mlada moja kolegice, ja sam otvarala ovu dvoranu. Ja sam imala 27 godina, 1973. kad se dvorana otvarala i vodila sam za tadašnju televiziju Zagreb izravni prijenos otvaranja. Onda znate da sam sentimentalno vezana do kraja. Strašno puno vremena je prošlo. Dobro, niti pola stoljeća od onda. I ja sam stalno bila ovdje. Ja sam još uvijek aktivna. Što ću vam reći? Ovo je, svi će reći, naravno, veliki dan i jest veliki dan, ali to je nešto, mislim da je gospodin Siriščević rekao jednu od najljepših rečenica koju sam ja, moram reći, tokom cijele karijere čula. Da gospođa koja nam je večera svirala, Mariža Zve, nije nikakva zamjena ni za koga, nego da je Boži dar. Kao što je, čini mi se, Boži dar da smo svi mi ovdje večeras. Ne u onom broju u kojem smo naučeni na koncerte gdje stane 1700 ljudi, ne znam koliko nas je večeras ovdje, 700 ili 900, tako nekako. Ali otkad je dvorana Lisinski, ja sam se družila sa svim ravnateljima, svi su volili ovu dvoranu, svi su nekako nosili kao svoje jedno blago. Jer do tog vremena mi u Zagrebu nismo imali, osim Hrvatskog glazbenog zavoda, nikakve dvorane. Stara Istra je bila stara Škributeva Istra. I onda kad se ovo dogodilo, onda se dogodila jedna velika promjena u strukturi zagrebačke publike, u mogućnostima primanja gostiju, u mogućnostima stanovanja naših ansambala ovdje, hoću reći. Jer Lisinski nije samo Lisinski subotom, premda je i Lisinski subotom možda u samom vrhu događanja, ali to je i dom Zagrebačke filharmonije. Ovdje svira orkestar Hrvatske radio televizije i niz drugih ansambala kao i solisti. Tako da je kroz tih 47 godina je dvorana učinila strahovito mnogo u društvenom, u sociološkom, u kulturnom, u kakvom god hoćete pogledu, za niz generacija. Meni znači strahovito puno ovim ljudima koji su danas tu također, onima koji nas gledaju sigurno, a i onima koji nisu mogli, nažalost, večeras ući. Ja bih samo još nešto htjela reći što bih rado da mi netko objasni. Evo, imam dosta godina i to nema s glazbom veze, nego sa jednom potpuno drugom strukom, ali je vezano uz dve kuće u Zagrebu. Meni nikako do dana današnjega, nakon ovog ružnog potresa, nije jasno kako se zgradi Hrvatskog narodnog kazališta. Iz 1895. nije dogodilo ništa, a Lisinskom, koji nema još niti pola stoljeća, se dogodilo to što mu se dogodilo, ova katastrofa. Ja bih voljela da netko od struke to jedan put. Evo, nadam se da ćemo i dobiti odgovor na to vaše pitanje, ali zbog epidemioloških mjera mi večeras nismo ni u mogućnosti organizirati tradicionalni razgovor s umjetnicom nakon koncerta. Ali smo zato porazgovarali s njom danas nakon generalne probe i pogledajte što nam je otkrila.
Dobrodošli u dvoranu Lisinski. Prošlo je 7 godina kad ste zadnji put ovdje svirali. Kako se osjećate sada kad se vraćate? Kakve imate sjećanje? Imam samo dobra sjećanja iz Zagreba. Svaki put kad sam došla nisam bila puno puta ovdje, ali stvarno je lijepo i ja sam sretna sam. Ova dvorana ima nešto vrlo specijalno u zvuku. Ne znam kako je, kakav je osjećaj biti u publici, ali kad ste na pozornici, nešto je toplo i zbog toga se osjećate kao da ste kod kuće. Lijepo je. Kako se osjećate biti općenito na pozornici nakon lockdowna? Glazbenici nisu mogli svirati. Kakav je osjećaj opet biti natrag, dakle, nastupati pred polupraznim dvoranama? Osjećaj, dakle, ja sam se osjećala dobro kad sam mogla imati dužu stanku. Uživala sam biti u prirodi, na miru i moći putovati, a nisam samo bila uvijek u stresu na pozornici, dakle, osjećala sam se vrlo dobro. A povratak je bio malo težak, ali ovisi o danu. Znate, nastupala sam samo 6 puta od kraja rujna. Dakle, svaki put je malo različito. Ponekad sam malo u stresu jer sam izgubila onu naviku pozornice, ali to kao novi život. Ako želite, nešto je novo, nešto se promijenilo u vama, ali to nije ništa negativno. Sve treba otkriti. Ja volim otkrivati. A što ste otkrili o sebi tijekom lockdowna, tijekom ovog vremena koje ste imali, kad ste mogli razmišljati o svemu, što ste naučili? Što sam otkrila o sebi? To nije novo otkriće, ali osjećala sam da isto vrlo dobro mogu živjeti bez pozornice, bez sviranja, bez koncerata. I sve, kao sve u životu je lijepo da se otkrije, a ne samo moja profesija. Volim svirati i volim susretati publiku i dijeliti glazbu s ljudima, ali ima toliko stvari koje možete raditi u životu. Naravno, ovaj koncert je potvrđen tek prije nekoliko dana. Marta Argerić je otkazala. Kako vam je bilo pripremiti koncert tako u kratkom vremenu? Ja sam uvijek vježbala i uvijek pripremam dijela, tako da to nije nešto posebno pripremiti koncert u 2 dana, jer za mene to bilo sad 2 dana, ako ne i manje, otkad su mi potvrdili. Ali prije svega, meni je divno što sam tu umjesto Marte, jer ja je jako volim i jako je se divim. Ona je meni više nego kolegica, netko koga stvarno poštujem. Drugo, ja volim ovu zemlju i volim dolaziti ovamo. I tako, odabrali ste 2 dijela od Beethovena i 1 od Debussya za večerašnji program. Zašto ste odabrali ta dijela? Što oni predstavljaju vama? Beethovenove sonate mi znače jako mnogo. To je jedno od dijela od kad sam bila dijete ili mlada djevojčica, mlada djevojka. Željela sam ih svirati. Nisam svirala mnogo godina dok nisam bila starija, ali onda sam odlučila, jer sam uvijek mislila da nisam još spremna za to djelo. I onda sam imala vremena i konačno sam odlučila svirati i nju. Dakle, ta djela mi znače, oni su dio mog života. U pogledu
otkrivanja svih dubokih osjećaja ljudskog bića i mislim da je Beethoven u tome bio vrlo spreman razumjeti i cijeli svemir, a ne samo naš svijet. Dakle, oni mi jako znače u vezi sa onim nepoznatim, to je veza sa čistim duhom na neki način i borbom koju imamo u svojim životima i to je nešto vrlo duboko. Debussy, uvijek volim povezivati malo šašave ideje koje nisu još dokazane, ali za mene je Beethoven već bio netko ko je pripremio mnoge stvari iz modernog, suvremenog života, poput moderne glazbe kao što je jazz, ritmovi koji nisu bili korišteni u to doba. Dakle, on je projicirao budućnost. A Debussy ima isto tako harmonije ljestvice jazza. To je isto neka poveznica što dolazi odmah nakon toga. Dakle, sviđa mi se ideja spajanja tih dijela. Iako u pogledu stila, oni su potpuno drukčija. Dakle, nemaju ništa veze jedno s drugim. I zadnja Beethovenova dijela koje je napisao za klavir, naravno sa bagatelom nakon toga, ali Debussy, to je jedno od njegovih prvih dijela za klavir. Dakle, to je vrlo rano dijelo. Ali volim povezivati stvari koje možete zamisliti. Mnogo radite sa mladim umjetnicima i aktivni ste i na Instagramu i na društvenim medijima, tako promovirate svoju glazbu i svoju filozofiju sviranja. Što mislite o suvremenoj glazbi, o modernoj glazbi? Da li slušate i moderna djela? Naravno, volim moderno, to znači suvremena glazba. Imam mnogo, imam male ruke, dakle imala sam mnogo problema s sviranju nekih starih dijela, posebice ne mogu svirati suvremenu glazbu, ali sviranje je dio slušanja. I sviranje je također slušanje. Dakle, meni se možda nešto može sviđati, a ne mogu ga svirati, ali ne osjećam se obavezna da imam uvijek repertoar koji je jako, koji bi pijanist trebao imati. Ja ne mislim da bismo morali raditi stvari kad ih ne možemo raditi ili ih ne volimo. Mislim da svako djelo koje svirate mora biti stvarno nešto u što uronite i u što ulazite sa snažnom poveznicom i uključite se u njega. Mislim da se morate uključiti u svako djelo. Ali možete biti uključeni i kao slušatelj. Dakle, ne mislim da moram svirati suvremenu glazbu. Naravno, svirala sam Kurtaga ili svirala sam Arvo Parta i druga dijela također. Ali mnogo modernog repertoara nisam svirala. A što bi bio vaš savjet mladim umjetnicima i ljubiteljima glazbe, publici, kako da prođu, kako da prežive ova teška vremena? Mislim da teška vremena za glazbenike su počela prije onoga što sada smatramo teškim vremenima. Ona su počela prije u svijetu natjecanja, u komercijalnom svijetu u vezi s glazbom, kad ljudi nemaju više izbora, oni moraju biti i raditi ono što od njih društvo želi. Oni moraju se pojaviti onako, izgledati onako kako ljudi žele da izgledaju i moraju uvijek biti spremni, biti komercijalni i natjecati se. A to je bilo
prije, dakle, taj početak teških vremena za glazbenika, jer ako se ne možete s time nositi, ako ostajete kao umjetnik i ne nosite se sa tim modernim načinom okoline, činjenica je da gubite svoj posao ako želite ostati vrlo iskreni sa svojim radom, sa svojim istraživanjem, otkrivanjem, sa glazbom, s potragom koju morate raditi kroz život. Ako želite ostati vjerni tome, onda nemate mnogo šanse. To je ta stvar. Uvijek morate biti broj jedan ili broj dva. Ne dopuštaju vam biti netko tko ne treba broj, kome ne treba broj. A to je šteta. Jer COVID možda će možda donijeti i nešto dobro, a ne samo loše. Možda možemo vidjeti stvari na pozitivan način. Ne znam. Bojim se. S jedne strane sam malo i optimistična, a možda će poći po zlu, ali to je to. Vidjet ćemo. Hvala vam puno i želim vam sreće u večernjašnjem nastupu, na večerašnjem koncertu. Hvala. I evo nas ponovno smo uživo u dvorani. S nama je naš dugogodišnji pretplatnik, gospodin Milan Repić. Rupić, ispričavam se. Gospodine Rupić, dajte mi recite odmah na početku koliko ste dugo pretplatnik ciklusa Lisinski subotom? Pa, točno ne znam, ali 15-ak, možda 20 godina. Sjećate se sigurno svojeg prvog susreta s ovom dvoranom. Možete li te osjećaje tada usporediti s ovim večerašnjim? Pa teško je to reći. Moj prvi susret s ovom dvoranom bio je kad je ovdje bila Tina Turner. Prema tome, teško se mjere taj doživljaj i ovi doživljaj. Ali meni je svaki put, svaki dolazak u Lisinski pravi doživljaj. Lisinski subotom nije samo glazbeni događaj, već je to i društveni događaj. Naši pretplatnici se druže prije, nakon i za vrijeme pauze. Koja je najljepša uspomena koju ćete nositi iz dvorane? Pa zapravo, ja nisam toliko ostajao na tim druženjima nakon koncerata, kao što je inače bilo, ali jako sam volio razgovore s autorima, sa izvođačima nakon koncerta i neću nikad zaboraviti kad je bio gospodin Gardner, to je bilo nešto fantastično kad je sa bocom piva, čašom piva izašao van i govorio o svom životu i djelovanju, to je tako nešto što mi je itekako ostalo u sjećanju. Evo, pred nama je nova sezona, sigurno ste istražili program. Koji koncert je vaš favorit? Teško je to reći. Kako sam ja veliki ljubitelj barokne glazbe i Il Giardino Armonico, naravno da je i ove godine to meni možda najočekivaniji koncert, ali ima tu sva sila dobrih koncerata, tako da od domaćih izvođača do inozemnih, sve to za uživanje. I hvala Bogu da smo nakon skoro 10 ili više mjeseci napokon opet u našoj dvorani. Eto, gospodine Rupić, hvala vam puno. Dragi gledatelji, čuli smo jednu super preporuku, a to je Giardino Armonico. A što nas još očekuje u novoj sezoni ciklusa Lisinski subotom, pogledajte u nastavku, pa slijedi drugi dio koncerta. Virus COVID-19 i potres 22. ožujka 2020. Lisinski su osudili na tišinu, ali glazba u nama ipak će pobijediti. Thank you.
June, and we are coming to Zagreb on the 15th of November with our new show. And now Beethoven! Yeah, it's gonna sound better than that. A bit. Yeah, a little bit. 15th of November, Zagreb! Thank you.
da ne. Ja, bravo. No, ti si tu ipak... Dragi gledatelji, uspjeli smo, otvorili smo novu sezonu ciklusa Lisinski subotom. Gospodine ravnatelju, jeste li uzbuđeni, kakve emocije vas trenutno obuzimaju? Danas sam se osjećao kao da idem prvi dan u školu. Dakle, zbilja me je bilo i strah, kao da kad počinjemo novi život. Ne, i strah je, bio sam jako radostan. Sad mi je pao veliki kamen sa srca i sad me boli noga, što se kaže, ali ne, to je slatka bol. Ne, doista sam sretan sam zbog velike umjetnice koja je došla ovdje otvoriti nam ovu riznicu, sretan sam zbog publika koja je očito oduševljena i siguran sam da smo na pravom putu i da ćemo u ovu sezonu napraviti još jednu sezonu za pamćenje. I siguran sam, dragi moji, koji ste evo prihvatili ovaj izravni prenos, da ste zadovoljni s ovim i ja se nadam da ćemo s time nastaviti, a sezonu, kao što rekao, pamtit ćemo, i nemojte pamtiti niti po koroni, premda nam se sezona zove korona, nemojte pamtiti niti u tremolu vezano za potres, nego je pamtite po majestozu koju donosimo ovdje u Lisinskom u subotom. Dakle, ostanite s nama, glazba nas može dignuti i glazbom ćemo sigurno pobijediti. Evo, ravnatelju, hvala vam puno. Ciklus se nastavlja već ove subote 8. studenoga s nastupom naših mladih snaga Simfonijskog orkestra Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu. Ja sam Maja Trstenjak i bilo mi je čast voditi vas kroz večerašnji program. Vidimo se u Lisinskom. Laku noć. Laku noć i hvala vam.